HDZ-ova europarlamentarka i članica odbora za proračun Ivana Maletić smatra da sankcije ne prijete Hrvatskoj, ali je pojačan nadzor neizbježan. U ovoj fazi mi još nismo uopće u poziciji da bi Europska komisija odlučila donijeti odluku o suspenziji fondova, ali ono što će odlučiti je definitivno nove mjere i nastavak pojačanog monitoringa nad Hrvatskom. To će se sigurno dogoditi, tome ne možemo izbjeći.